Sad bih molio potpredsjednika Božinovića da uzme riječ, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Od zadnje sjednice Vlade Nacionalni stožer je donio 5 novih odluka koje stupaju na snagu danas i primjenjuje se u trajanju do 15. rujna. Radi se o odlukama koje se odnose na ograničavanje okupljanja, privremenu zabranu i ograničavanje prelaska preko graničnih prijelaza, obvezno korištenje maski za lice, posebnu organizaciju rada trgovina u prodavaonicama i trgovačkim centrima te organizaciju javnog prijevoza putnika. Odlukom o nužnim epidemiološkim mjerama kojima se ograničavaju okupljanja dozvoljen je rad ugostiteljskim objektima i obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima unutar zatvorenih dijelova objekta na način da se hrana, piće, napici i slastice uslužuju isključivo gostima koji sjede za stolovima uz pridržavanje svih epidemioloških mjera, posebnih preporuka i uputa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Radno vrijeme propisano je u trajanju od 6 do 24 sata, a dozvoljeno je usluživanje gostiju i unutar prostora kasina, automat klubova i uplatnih mjesta za klađenje. Iznimno je dopušten rad ugostiteljskim objektima vrste noćni bar, noćni disco bar, disco klub iz kategorije barovi te usluživanje gostiju bez ograničenja radnog vremena, ali samo na otvorenim prostorima uz uvjet da u njihove prostore mogu ući od samo osobe koje posjeduju EU digitalnu COVID potvrdu. To se odnosi i na goste, osoblje, izvođače itd. U zatvorenim prostorima omogućeno je održavanje amaterskih kulturno-umjetničkih izvedbi, programa i manifestacija uz uvjet da sve prisutne osobe posjeduju EU digitalne COVID potvrde. Moguće je i održavanje konferencija i kongresa s više od 100 osoba uz uvjet da također svi imaju EU digitalnu COVID potvrdu, a to je također uvjet i za izlaganje proizvoda i opreme u zatvorenim prostorima koji su sastavni dio kongresa, konferencija i sličnih okupljanja. Navedene mjere donesene su u sklopu nastojanja stožera i vlade za povratkom u normalu svakodnevnog života i rada u mjeri u kojoj to epidemiološka struka procjenjuje maksimalno mogućim u danim okolnostima. Činjenica da nam brojevi rastu svjedoči o ulasku u novi val zaraze koji se može ograničiti jedino izbjegavanjem nekontroliranih okupljanja i dosljednim pridržavanjem temeljnih epidemioloških preporuka, održavanja fizičke distance, pojačane osobne higijene, dosljednog prozračivanja zatvorenih prostora u kojima ljudi borave i naravno cijepljenjem. Kako bi se dodatno upozorilo na nužnost adekvatnog ponašanja u epidemiji, inspektori civilne zaštite, državnog inspektorata i policijski službenici su u proteklom tjednu proveli 16.637 nadzora, prilikom čega su zbog kršenja mjera izdali 3 pisana upozorenja, 3 prekršajna naloga, 21 obavijest o počinjenju prekršaja, 11 usmenih rješenja, a podneseno je 8 optužnih prijedloga i naplaćeno 9 novčanih kazni na mjestu izvršenja prekršaja. Hvala lijepo. Hvala lijepa, potpredsjedniku. Primili smo na znanje ove informacije, to jest izvješća.